Annyeong i dobrodošli u novi video na kanalu Korejski jezik. Hajde na korejskom. Danas učimo korejske brojeve i brojeve imenice na korejskom jeziku. Korejski brojevi, odnosno Native Korean numbers, se razlikuju od sino-korejskih brojeva, odnosno kinesko-korejskih brojeva, koji su došli iz kineskog jezika. Primjena korejskih brojeva je za brojeve imenice, sate, ne minute i sekunde, za sate, nabrajanje i godine starosti. Ako želimo da pitamo koliko, reći ćemo mjot. Mjot. Koliko? Nula je kong. Kong. Brojevi preko 99 danas ne postoje, tako da se koriste sino-korejski brojevi. A brojevi od 1 do 4 i 20 se skraćuju ukoliko idu uz nešto. Ako samo brojimo, koristit ćemo dužu verziju. Ako nabrajamo neke određene stvari, recimo godine, skratit ćemo te brojeve. Dobro. Hana. Hana. 둘. 둘. 셋. 셋. 넷. 넷. 다섯. 다섯. 여섯. 여섯. 일곱. 일곱. 여덟. 여덟. 아홉. 아홉. 열. 열. Skraćena verzija brojeva od 1 do 4 je han, tu, se, ne. Još jednom ću ih pročitati. Hana, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉, 열. 열 하나 će biti 11. Ako skraćujemo, bit će 열 한, 열 둘 ili 열 tu i tako dalje. 스물 je 20. 스물. Skraćena verzija 스무. 스무. 서른. 서른. 30. 마흔. 마흔. 40. 쉰. 쉰. 50. 예순. 예순. 60. 일흔. 일흔. 70. Jadın. Jadın. 80. I 90 će biti ahın. Ahın. Bitno je da naučimo brojeve imenice, odnosno klasifikatore i zašto se koji koriste. Redosled je imenica, broj, klasifikator. Imenica, broj, klasifikator. Mjong ili pun je brojeva imenica za osobe, odnosno lica. Mjong je neformalnije, a pun je formalnije. Mjong, pun. 살, 살, brojeva imenica za godine života, odnosno starosti. Mari, Mari, brojeva imenica za životinje. De, De, brojeva imenica za vozila i elektronske uređaje. Ge, Ge, generalna brojeva imenica za predmete. Kon, Kon, brojeva imenica za knjige, sveske, brošure i slično. Byong, Byong, brojeva imenica za flaše, tegle, vaze i slično. I Chan, Chan, brojeva imenica za čaše i šolje. Da vidimo kako ćemo govoriti o jabukama ili voću. 오늘 사과 5개를 샀어요.
친구한테 2개를 줬어요. 저는 1개를 먹었어요. 오늘 사과 5개를 샀어요. 친구한테 2개를 줬어요. 저는 1개를 먹었어요. Danas sam kupila 5 jabuka. Drugarici sam dala 2. Ja sam 1 pojela. Da vidimo za zečeve ili životinje. 토끼 3마리가 있어요. 이 토끼들은 모두 2살이에요. 토끼 3마리가 있어요. 이 토끼들은 모두 2살이에요. Imam 3 zeca. Svi ovi zečevi imaju 2 godine. Za knjige. 올해 책 5권을 읽었어요. 그 책들은 정말 재미있었어요. 올해 책 5권을 읽었어요. 그 책들은 정말 재미있었어요. Danas sam izvinjavam se, ove godine sam pročitala 5 knjiga. Te knjige su zaista bile zabavne. Za uređaje. 저는 핸드폰 1대, 자동차 1대, 그리고 노트북 2대가 있어요. 저는 핸드폰 1대, 자동차 1대, 그리고 노트북 2대가 있어요. Ja imam 1 telefon, 1 automobil i 2 laptopa. Za uređaje i vozila koristimo te. 우리 엄마는 45살이에요. 우리 엄마는 45살이에요. Moja mama ima 45 godina. Zašto je ovde uri, a ne ce ili ne? U Koreji je jako bitna pripadnost grupi. Imenice koje pripadaju celoj grupi, a ne samo nama, neće biti moje, ce ili ne, već naše, uri, uri. To se odnosi recimo na kuću, roditelje, ljubimce, prijatelje i slične stvari koje delimo sa drugima. Kako ćemo reći da ja imam 20 godina? 저는 20살이에요. 저는 20살이에요. 식당에 5명이 있어요. 식당에 5명이 있어요. U restoranu postoji 5 osoba. 주스 1병 하고 3잔을 마셔요. 주스 1병 하고 3잔을 마셔요. Piju 1 flašu soka i 3 čaše. U korejskom jeziku postoje 3 načina da kažemo i. Nešto i nešto. Danas učimo jedan koji je najjednostavniji, a koristi se i u formalnom i u neformalnom govoru, a to je veznik hagu. Hagu. Nešto i nešto. Koristi se za imenice. Zašto je korejski jezik lak ili jednostavan? Zato što lepimo stvari i samo ih menjamo. Sad ćete i vidjeti kako. Naučili smo da ako želimo da pitamo koliko, stavljamo mjot. Mjot. Vrlo je jednostavno dati odgovor na ovakvo pitanje kada imamo upitnu imenicu.
몇 살이에요? 몇 살이에요? Ovdje se malo skrati u izgovoru i čuće se kao 몇 살이에요, kao dva s. 몇 살이에요? Koliko imaš godina? Odgovor, recimo da imamo 19 godina. 저는 19살이에요. 저는 19살이에요. Ponovit ću još jednom. Koliko imaš godina? Ja imam 19 godina. 몇 살이에요? 저는 19살이에요. Znači, 살이에요, deo ostaje isti. U upitnoj rečenici 살이에요, intonacija ide na gore, a u potvrdnoj na dole. 살이에요. Da vidimo koliko učenika ima, to jest osoba koliko ima u učionici, i u učionici ima 15 osoba. 교실에 몇 명이 있어요? 교실에 몇 명이 있어요? Koliko osoba ima u učionici? 교실에 15명이 있어요. 교실에 15명이 있어요. Znači, koliko osoba ima u učionici? U učionici ima 15 osoba. 교실에 몇 명이 있어요? 교실에 15명이 있어요. Intonacija ide na dole. Nadam se da vam je ovaj video bio od pomoći i da ste sada naučili primjenu korejskih brojeva i brojevih imenica. Ako imate bilo kakva pitanja, ne ustručavajte se da pišete u DMs na Instagramu korejski_jezik. I ukoliko želite da krenete da učite korejski jezik sa mnom, prijave su uvek otvorene. Hvala vam na pažnji. Annyeong!